Veliki pozdrav, gameri i gamerice, dobrodošli u drugu epizodu našeg putovanja u ovom predivnom gradu. Moja prijateljica trgovac, koja vlada ovime, dozvolila mi je da ospavam ovdje, samo što sam se ja toliko uspavala da je upravo noć pada. Po tome, ja ću, iako noć pada, ići ću pokušati malo istražiti ove dijelove da vidim gdje šta ima. Tako da, nadam se da neće biti opasan put. I to je to. Kada sam išla ovdje, vidjela sam da postoji ovdje neki putić. Tako da, nekako je jako jezivo. Ovdje je stvarno jezivo. Ajde da vidim. Okej. Ovdje imamo konje. Iskreno, ovdje mene je malo strah. Mene je malo strah. Ne idem ovdje. Mene je strah. Upala sam ovdje. Ne idemo tu. Ni slučajno. Idemo se mi odmaknuti od tud. Okej. Okay. Što nisam prespavala još malo. Bila sam toliko umorna od puta da jednostavno sam prespavala cijeli dan. Ovdje je tako blaženi mir da nisam ni osjetila da je već toliko prošlo u spavanju. Okej, okay, ajde idemo ovdje. Ovdje imamo... Krv. Ljudi, ovdje se nešto desilo. Vidim ugljen da je isto razbacan i vidim krv. Ljudi! Šta li je ovo? Ne, nešto se desilo ovdje. Neko me gleda tamo. Oj. Ljudi, boji, ovdje je neko opasno mjesto. Ovdje je neko obješen. I šta, ja moram to istražiti, moram da vidim šta se ovdje događa. Pokušat ću nekako da ne idem, idem probat. Ne, ja se bojim, ljudi, ja se bojim ići ovim putem. Bojim se, idem probati okolo naokolo. Kuda još je noć? Jao, evo, pucaj me, ljudi, da, aj. Ej, ja sam ponovo došla na put, ajde, idem da vidim. Aj, znači, nemam ništa osim malog svjetla. Šta je ovo? Šta je ovo? Ovaj creeper me prati. Neki je čovjek tamo. Oj, ne, moram pobjeći u šumu. Ne zna šta se dešava. Ne... Jao. Vidi crossbow. Ljudi, ne znam šta je ovdje. Moram se sakriti. Moram ugasiti svjetlo. Ne smije me niko vidjeti, ali mislim da neće. Mislim da me neko... Oh! Okej. Okay. Dolje imamo neke čuvare. Dolje su neki čuvari. Čuvaj ovaj... Zamak. Oj. Ljudi moji. Oj. Dala mi je gospođica tamo da jedem ove bobice. Ljudi moji. Šta li je ovo? Ja se ne usudim ući ovdje. Da idem s druge strane. Da li mogu nekako... Moram se nekak sakriti da me ne vide. Da vidim šta ovdje ima. Okej, okay, ima za... Tu se knjige... Ovo je neki ljudi kamp. Ljudi, ovo je neki kamp od nekih opasnih. Čini mi se da su ovo banditi. Čini mi se da ovo je glavno mjesto od bandita. Ne, ja se ne usudim. Ja se ne usudim ovdje ući. Ovo ovdje su banditi. Moram brzo nekako pobjeći da ne vide da sam bila ovdje. Jer ako će mene ulovit,
desit će mi se isto što i onom čovjeku kojem su ukrali. Pretpostavljam da su oni njemu ukrali. Jao, pucaju me! Da li su to? To je straža od bandita! Ljudi, napali su me banditi! Moram brzo da pobjegnem! Moram brzo da pobjegnem! Oj! Moram pojesti. Evo imam još malo nešto pečeno krumpira. Oj, ovdje se puca! Znači, gdje sam ja to došla? Ponovo sam se vratila u kamp. Oj, ovo je strašno mjesto. Ono je tamo strašno mjesto. Ja se ne usudim ići kod bandita. Ne, ja moram skupiti nešto da ja odem vidjeti kako i šta je u tom kampu. Znači, pod hitom moram naći neki mač. Oj, evo, ponovo su tu. Bježi, bježi Nina. Ljudi moji, moram pogoditi. Strela me pogodila u nogu. Dosta mi je teško hodati. Dosta mi je teško, ali ajde idem ovim putem. Vidjela sam put, ne znam šta će se ovdje desiti. Ajmo. Što je ono tamo? Tamo vidim da je nešto živo. Moram da provjerim šta je tamo. Šta je ovdje? Moram samo požuriti jer napadaju me banditi. Aj. Možda sam uspjela. Ovo mi se čini kao... kao farma. Dobar večer. Dobar večer. Zanima me, da li se ovdje može kupiti nešto hrana? Pobjegla sam tamo od bandita. Da, tu možeš da kupiš stvari. Okej, okej, hvala. Oj, ajde da istražimo. Ovo mi je lijepo. Ovo mi je mjesto lijepo. Vidjela sam tamo nešto. Vidjet ćemo tamo. Dobar večer, dobar večer. Dobar večer, gospođo. A, kod vas mogu da prodam mrkve, jabuke, krumpire, ciklu, buđove krumpire, bobice, bundevu, lubenicu, žito i zlatne šargarepe. Hvala. Uf, ovdje je krasno. Ljudi, ovdje je krasno. Dobar večer. Šta ovdje imamo? Dobro večer, kod vas mogu da kupim med i džem od bundeve. Ma nemojte, to je specijalna hrana za vaše mjesto. Svakako ću doći da probam. Oj, gospodin. Uf, vidim, ovaj je dosta zamišljen, gospodin. Dobro večer, dobro večer. Gospodine, jel ide? Ide, ide. Dobro. Dobro večer, gospodine. Može li se unutra možda? Hvala. Oj, da, ovaj pacov ne pobjegne. Dobar dan, gospođice. A ovoga, čula sam da ovdje mogu da kupim i da igram tombolu. Kod vas mogu da dobijem ključ, mač, pacova, particles, petu i vile. Hvala, sigurno se vidimo ovdje. Doviđenja. Jako lijepo mjesto se ovdje nalazi. Ovaj grad ima toliko divnih stvari. Tako mi se sviđa. Idem da vidim ovaj farmerski dio. Da li se farma možda i dolje? Tamo sam nešto vidjela da svijetli. Ima lijepi put. Hajde da vidimo što se to događa i dolje. Ovo je neka pećina. Dobar dan, dobar dan. Wow. Kakvo je ovo čarobno mjesto. Kakvo je ovo čarobno mjesto. Hej, slatke šumali. Oh! Šta je ovo? Au, to je opasno mjesto. Moram paziti da ne propadnem kroz ovo staklo. Aj, oj. Da li sam ja tu došla? Vilenjaci. Hej. Ovo je moje čarobno mjesto.
Dobar dan, kraljice. Ovo je čarobno mjesto. Dobar dan, gospodine. Kod vas mogu kupiti specijalan mafin. I neću zgoriti 18 minuta jer će mi dati... Hvala vam što ste mi dali da ovdje mogu da si spasim život. Doći ću kod vas. Ne, ovo je san mojih snova. Dobar dan. Ovo je san mojih snova. Ovo je najljepši grad koji sam ikad vidjela. Dobar dan. Wow, koja fontana. Kakvo je ovo čarobno mjesto. Ljudi moji, mislila sam da je onaj grad i kamp gdje sam ocijela, da je to savršeno. Ali šta je ovo? Gore je neki put. Gore su neki kristali. Šta li se tamo samo događa? Došla sam u grad vilenjaka. Šta li je ovo? Otkud ovaj vilenjak je došao? Moram svakako da provjerim zašto su ovdje kristali. Kako lijepi grad! Jao, moram da se sprijateljim sa vilenjacima. Ne mogu vjerovat da ovako savršen grad. Dobar dan. Kod vas mogu da kupim mending, membranu. Mogu razne ukrase da kupim i nevidljivi item. Ovo je mjesto čarobno, vidimo se. Ljudi, našla sam mjesto gdje mogu, samo mi je postalo vruće ovdje. Našla sam mjesto gdje mogu da kupim mending. Mogu kupiti takve krasne ukrase. Ja sam oduševljena. Ovo mjesto je mjesto mojih snova. Od tu dolazi sigurno djed Božićnjak. Idemo dalje da vidimo, da izađem, jer ovo, ja mislim da ću sad pričati ovo svima, kakvo sam mjesto vidjela. Kakve sam stvari vidjela ovdje na farmi, također otkupljuju tako dobre stvari, mogla bi lijepo prodavati. Evo ga, dan. Ništa, ja ću ovdje morat ostati i još jednom uživat u ovom savršenstvu. A vi ljudi, lajkajte video, pretplatite se na kanal, komentirajte tako sa onim žarom da dobijete taj emerald ili dijamant, napišite samo nick i dobit ćete ako uđete na naš server Balkanski Gringosi. Ljudi, veliki pozdrav i vidimo se. Ćao! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.